Stanislav Krofak se već bacio u akciju. Ovo će ga skupo koštati. Ma i dostavljene Stanislavove šok prepiske sa drugom devojkom. Petoplasirani učesnik elite Stanislav Krofak sinoć je gostovao u specijalnoj emisiji Narod pita kod Ivane Šopić. Voditeljka je porazgovarala sa njim o dešavanjima u Beloj kući, takmičarima bivšoj devojci, a zatim su se uključili i gledaoci koji su imali za krofaka pregršt zanimljivih pitanja. Stanislav je čak ustupio Ivani svoj telefon kako bi pročitala svima poruke sa Vanjom Ignjatović, bivšom suprugom Nenada Aleksića koju je reper ostavio zbog Mione Jovanović, Stanislavovom nekadašnjom izabrancom. Odmah po napuštanju realtija Vanja se obratila Stanislavu i ponovo započela kontakt za šta je Maja Marinković saznala tek u sinoćnjoj emisiji. Da li si se čuo nakon izlaska sa Vanjom? Pitala je Ivana. Jesmo preko par poruka, pružili smo jednom drugom podršku. Pitala me je da li je bilo sve u redu i ja sam joj odgovorio. Evo sad ću vam pročitati, rekao je Stanislav Krofak. Svaka čast peto mjesto. I onda si napisao da je slab signal. Rekao si joj da je hit na lajvu i da je super pročitala je Ivana poruke Stanislava i Vanji. Da li si rekao Maji za poruke sa Vanjom, pitala je Ivana. Ja ne moram Maj da polažim račune, ona nije moja devojka, tako da nema šta da ona meni da zamjera, rekao je Stanislav. Uključio se i gledalac, koji je iskoristio priliku da pohvali Stanislava. Gledam svaki realiti i nikad nisam video pametnijeg čovjeka od Stanislava, Pozdravljam ga i želim mu sve najbolje u životu. Neka mu prođe super operacija i želim mu sve najljepše. Ja mislim da Miona nije za njega. Treba da bude sretna što je bila sa njim. Maja nije loša, ali nije za ozbiljne odnose. Ona je tako malo histerična. Znate šta je radila sa Janjušem? Rekao je gledatelj. Stanislav otkrio kako izgleda izgledao njegov susret sa čerkom Vanesom. Stanislav se izvinjavao čerki za javnu bruku sa Majom. Zbog vrelih akcija u toaletu postao premec prnje. Stanislav Krofak sinoć je gostovao u emisiji Narod pita kod voditeljke Ivane Šopić gdje je otkrio šta ga je sačekalo po izlasku iz Rijaltija. Pantera je priznao da je morao da se izvini čerki Vanesi za sve što joj je priredio pred kamerama a potom otkrio da su ga prijatelji zadirkivali zbog brutalnih vrelih akcija sa Majom Marinković, koje je obustavio shvativši da u toaletu postoje sigurnosne kamere. Stanislave, moram da ti kažem da smo mi iz Nemačke glasali za tebe. Fascinantno mi je kako si dobar i kulturan dečko. Svidelo mi se što si davao mi oni savjete kao da si joj otac kako treba da se ponaša. Sve što si joj govorio, iskreno smo ti verovali, rekao je gledalac. Ja sam njoj to uvijek govorio i na polju. Nemam problem da udelim lepe savete, rekao je Stanislav. Meni je najdraže što je ispratio Mijonu na polje. Fascinantno mi je da ona govori kako mu je bila devojka i živela je kod njega. Imam pitanje, da li se čuo sa čerkom, pitao je gledalac. Jesmo, odmah smo se vidjeli i popričali, ja sam joj se izvinuo za sve, rekao je Stanislav Krofak. Da li si pogledao tvoj intimni snimak sa Majom koji si demantovao? Usledilo je novo pitanje. Jesam, sam gledao sam nešto kratko, nije mi uopšte došla želja da pogledam kad već sve znam. Malo su me prijatelji zezali, ali nemam potrebu sad da to sve gledam, rekao je Stanislav. Pantera nije štedeo reći o bivšoj devojci i njenom novom partneru. Stanislav Rišta zbog očajničkog poteza Mioniša, MMA borac, žestoko uzvratio reperu. Udario mu na komplekse. Bivši učesnik Elite 7 Stanislav Krofak Pantera, koji je u superfinalu osvojio peto mesto, bio je sinoć gost kod voditeljke Ivani Šopić u emisiji Narod pita. Na samom početku emisije sumirao je sve utiske nakon izlaska iz Realtija, progovorio u odnosu sa bivšom devojkom, Mionom Jovanović, ali i otkrio šta mu je porodica rekla tokom razgovora. Stanislave, kako si? Da li si očekivao da ćeš imati ovoliku podršku? Pitala je Ivana. Nisam očekivao da ću imati toliku podršku. Unutra mi to nije tako delovalo. Ali kad sam izašao gdje god da dođem, svi me samo hvali i baš sam šokiran, rekao je Stanislav. Da li si po izlasku odšao prvo u Zagreb? Ko te je tamo dočekao? Pitala Ivana. Cela moja porodica me dočekala. Odmah smo išli na kafu. Posao je bolji nego kad sam ušao unutra i to je to. Meni niko ništa nije zamerio, samo su mi rekli da sam svestan šta sam radio, rekao je Stanislav. Da li si zadovoljan svojim učešćem u eliti? Kakav sam na polju, takav sam i unutra. Ja imam svoj stil života i svoje stavove. Bio sam tu sam sa sobom. Ne pričam puno i vodim se time što manje pričaš, što tvoja reč ima veću težinu, rekao je Stanislav. Na koje pitanje ti je bilo najteže da odgovaraš? Da li si znao da te mi ona blokirala? Da li možeš da proveriš? Pitala je Ivana. Za onu naravno, meni je došlo da vrištim kad me pitaju za to. Da, imam samo ove fangrupe, nisam je proveravao, niti me zanima. To je postupak od Ša. On je navodi da to uradi. Ja treba da gledam njoj Instagram kako da je nisam gledao unutra. Ja ne znam zašto Ša nije skinuo majicu ni jednom na bazenu. Pa da vidimo da li je zgodniji, odgovorio je Pantera. Da li ti mi ona ostala u pamćenju kao žena koja te povredila? Pitala je Ivana. Ostala mi je u pamćenju kao žena koja me povrijedila Nisam očekivao tako nešto od nje. Mislio sam da je sve to ozbiljno. Ja sam upoznao njene roditelje i još više sam onda dobio poverenje da je ona dobra. Svi su joj kulturni, ljudi rade i nije mi jasno sve to. Dodao je Stanislav Krofak. Maja Marinković moli Stanislava za ljubav. Ovo što je upravo uradila na snimanju emisije niste vidjeli ni u jednoj sezoni realitija a do sad. realti par Maja Marinković i Stanislav Krofak koji je nakon mjesec dana veze u Beloj kući raskinlo. na polju se ne razdvaja jer je Pantera obećao da će Marinkovićevoj pružiti još jednu šansu. Njih dvoje danas snimaju emisiju Amidži Show gde gostuju i ostali super finalisti elite iako imaju nesuglasce oko njihovog emotivnog statusa. Maja se ponaša kao da su u najvećoj ljubavi, pa koristi svaku priliku da strasno poljubi Stanislava. Tako je bilo i na pauzama od snimanja. Na taj način očito želi da stavi svima do znanja da Krofak ne priča realno kad kaže da nisu u vezi da su samo prijatelji. Međutim, Stanislav se i dalje opiri dok Maja radi sve suprotno od onog što on očekuje ukoliko želi da se pomiri. Obasi pa ga pažnjom, a kada je krenula da ga poljubi, on joj to nije uzvratio. Već joj je samo hladno podmetu obraz da ona njega cmokne u prazno. Podsjetimo, na sinoćnjoj žurki je pao sočan poljubac, ali već danas Stanislav se priprema za distancu na koju će biti tokom leta. Marinkovićeva ne planira da propusti svoj tradicionalni provod u Budvi, a Krofak se već sutra vraća nazad u Hrvatsku. On je po izlasku iz elite tvrdio da je njegovo druženje sa Majom simpatično i njegovoj četki koja ga je opominjala zbog ponašanja sa njom u realitiju. Sa druge strane, Majin otac Radomir Taki Marinković zgrožen je što je ona po izlasku nastavila da se ponižava maltene moleći krofaka za ljubav.